Ovo je prvi put da se u Vili Zagorje, od kad se ona koristi kao ured predsjednika, održava ovakav kulturni program. S naše strane ovaj poduhvat djeluje kao logističko i organizacijsko samoubojstvo, a ne možemo niti zamisliti kakav je dojam s vaše strane. Gospodo, dragi uzvanici, arhitektice i arhitekti, da nije bilo jedno pokušaja ubojstva prije 30 godina, on ne bi bio ured predsjednika. Prije 30 godina jedan režim je pokušao fizički smaknuti hrvatskog predsjednika, predsjednika Jugoslavenske vlade i predsjednika Hrvatskog sabora Stipu Mesića, to nije uspjelo. I tada se predsjednik Tuđman preselio ovdje. Ovaj namještaj kojeg se bilo stid je raznih porijekala. Ima nešto iz kuće Tripalo i Sinja, bilo je. Zajednički nazivnik mu je da ovdje u stvari ne pripada, ali kada je već 30 godina u jednom prostoru, postavlja se pitanje što ovdje uopće pripada. Ja imam jedan vrlo leden odnos prema prostorima u kojima radim, a koji nisu moj dom. To je bila u redu moja stranka 10 godina, to je bila hrvatska vlada, prije toga nisam bio dužnosnik, ali na ova tri mjesta, dakle u stranci, ono što sam zatekao u interijeru kad je umro moj prethodnik, naprosto je tragično, nisam dirao 10 godina. Nakon 10 godina u policama su ostale iste knjige, u bifeu ista pića, jeftina, domaća, isti ornamenti, jedino smo uredili parket i promijenili trosje gdje se raspao. Moj nasljednik, kolega, nekad i prijatelj Plenković je tamo uvalio kauč od 500 kila. Vidite vi, ako vidimo tamo nije mjesto. Međutim, zašto ovo govorim? Dakle, ova zgrada je monumentalna, ovdje sam bio prvi puta, sad ću malo on personal note, 84. kada je Mimar tu imao izložbu i kad su nas vodili na izložbu. Tu sam vidio i bjelokosni križ Jana Sobieskog koji me fascinirao više od bilo čega drugoga, ne znam zašto, ali zato što je bio mali, je tako skup. I onda nisam dolazio više nikad. Eto, nakon što sam položio prisegu za predsjednika Hrvatske Republike. Sve ono što je moglo biti, a nije bilo zato što sam to uvijek uklikala politika. I ovo politika. Ovo nisu radili dragi ljudi toplih ljudskih namjera, nego ljudi koji su, naravno, kao arhitekti dali sve od sebe, on je radila politika. To je jedini investitor tog vremena, sada to imamo, to je lijepo, to treba čuvati, zgrada je fascinantna, u njoj se isprepliču vrhunski skupi materijali sa zadnjim trešem onog vremena, oplatama koje su rađene od najjeftinije škverkoče i najskupljih parketa. Hvala vam što ste uredili ovo, moramo vidjeti koliko vam možemo da se razudate, mislim, ovdje ipak treba ostati i naše tradicije i onoga što u Hrvatskoj valje i ne valje, sve smo to mi, a ova zgrada je namještena i popunjena brzo u kaosu i nestabilnosti rata, ono što je bilo pri ruci, jer moralo se nastaviti raditi. 30 godina nije mijenjalo i to je već dio tradicije. I pustimo dio toga, a ostalo rasturite. Hvala, živjeli. Ovo je uspješnje ostvarenja na području oblikovanja i unutrašnjeg uređenja za 2020. godinu dobivaju. Pristup i prezentacija utvrte Petra Pilosa Vetrosa Gašparović i Holokaust u Hrvatskoj zadnje odredište Auschwitz prostorne ekspresije i pokazuju kako se oblikovanje mogu bez ostatka izraziti i najosjetljivije teme na posve specifičan način. Bravo. Pročitaću kratko izobrazovanje.